Opštinska organizacija SUBNOR-a Šid obeležila je dan sećanja na 5. novembar 1991. i tragični događaj u Šidu iz vremena oružanih sukoba u Socijalističkoj federativnoj Republici Jugoslaviji. Toga dana u Šidu smrtno su stradali Slobodan Mihaljević iz Višnjićeva, Đorđe Manojlović i Miroslav Šerfezi iz Erdevika, dok je više civila teže i lakše ranjeno. Pored spomen ploče poginulim prisutnima se obratio predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković. 31 godinu posle nalazimo se na mjestu stradanja naših sugrađana te 1991. godine. Kao i tada i sada se pitamo zašto i šta je bio razlog za ovaj nečovečanski zločinački čin granatiranja Šida, mirnih ljudi grada Šida koji ničim nisu izazvali niti zaslužili da toga dana njihovi životi budu prekinuti. Ono što je pitanje naravno traži odgovore, ali mi, ljudi koji živimo posle njih, imamo veliku obavezu da se sjećamo njihovih žrtava, da postavljamo to pitanje i da nastavimo da se borimo za slobodu, čast i dostojanstvo naroda koji živi ovdje, koji je uvijek bio slobodarski, uvijek bio častan i pošten i naravno da to što je bilo prenesemo na generacije koje dolaze, da se ne zaborave žrtve, da se ne bi ponavljale neke nove u budućnosti. Predsjednik SUBNOR-a Jovica Stepanić istakao je da je ovo datum iz naše novije prošlosti, koji je uvršten u istorijski kalendar, a svoje sjećanje na poginule kolege izneo je Nebojša Subotić, tada radnik Zemljoradničke zadruge Šid. Danas smo se, evo, 31 godinu nakon 5. novembra 1991. godine ponovo podsjetili naši kolega Đorđa, Miroslava i Slobodana, odali im dužno poštovanje, zapalili sveće, položili vence, ali ono što nam ostaje uz to žaljenje je pitanje zašto do danas nismo saznali ko su bili počinioci ovoga zločina, zašto su oni baš bili te civilne žrtve sada i zašto je ovaj objekat koji je oduvek bio postavan bio na toj meti. To je pitanje koje postavljamo godinama, a nadamo se da će u nekom narednom periodu to i dati svoje odgovore i da će oni koji su vinovnici za to i odgovarati. Sa skupa je upućena i jasna poruka da je ovo bio zločin prema civilnom stanovništvu u Šidu, za koji ni posle toliko godina niko nije odgovarao i ne zna se izvršitelji.